ača na pragu novoga doba i vijest vam nosim slavu. Gorim, a novo svjetlo vrhove obasjava, Mosora, Velebita, Lovćena i Triglava, dok modri Jadran blista. Opa! Hvala lijepa, jedna pauza. Hvala. Sad obavišten da je još jednoj ženi pozdilo ovdje kod Titove rodne kuće, pa eto neka intervenira hitna, ako može. Evo ovdje, kraj pozornice, jedan muškarac je pao, klavirao, pa neka hitna ili nebitno osoblja neka intervenira.